Radovi na projektu rekonstrukcije i proširenja Lapatske obale trebali bi započeti na proljeće ove godine. Trebali, no kako smo već izvještavali iz tvrtke Marina Frapa, kažu kako to neće biti moguće dok grad Dubrovnik ne razriješi odnose s njima, jer navodno projekt ulazi u područje koje oni imaju pod koncesijom. Na sve to reagirao je i gradonačelnik Mato Franković, kazavši kako prepreka za početak projekta nema, te kako privatne investicije ne mogu biti brana onim javnima, posebno ne onoj koju građani čekaju 40 godina. Na temu Lapatske obale 26. studenog održani i sastanak u Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture. Na sastanku su bili i predstavnici državnog odvjetništva, pa smo im poslali upit. Državno odvjetništvo Republike Hrvatske može potvrditi sudjelovanje na sastanku koji navodite u svom upitu, dok vas za informacije o sastanku i sa sastanka upućujemo na Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture, s obzirom da je to ministarstvo organizator sastanka, te je kod njih sastanak i održan. Obratili smo se svakako Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture. Na naš upit nisu odgovarali, pa smo pitanja postavili samo ministru. Zanimalo nas je hoće li odnosi Marine Frapa i grada kočiti ovaj vrijedni projekt. Nama je jako bitno da i taj vrlo važan projekt ovdje, uređenja Lapatske obale, koji je također financiran od strane EU, unije, krene koliko čujem i koliko znam sa tog sastanka i s gradonačelnikom, naravno i sa mojim državnim tajnikom koji je zadužen za taj dio. Ta e, rješenje postoji, to ide svome kraju i natječaj je u tijeku, radovi će krenuti i neće biti nikakvi. Ta koncesija neće utjecati na radove na Lapatskoj obali? Pa ne bi smjela. Jer iz Marine Frapa tvrde da hoće? A dobro, gledajte, ne želim ja se polemizirati s nikim. Znači, ja mislim da interesi Marini Frapa, da interesi nama, da interesi Dubrovniku i svima da se uredi Lapacka obala nakon 40 ili ne znam koliko godina. Tako da svi moramo imati razumijevanje, biti kooperativni, konstruktivni. Ako smo takvi, onda rješenje uvijek nađemo. Podsjetimo i kako osim rekonstrukcije Lapackoj obali predstoji preimenovanje, te bi uskoro ona trebala nositi ime pokojnog generala Nojka Marinovića.